Pa evo, održali smo još jedan sastanak svih opozicijskih stranaka na kojima smo utvrdili korake na koji način ćemo zapravo pokušati prisiliti parlamentarnu većinu da otvori raspravu u parlamentu o situaciji u INI, o situaciji u energetskom sektoru, energetskoj krizi općenito, ali isto tako i o onome što za sad nazivamo najvećom pljačkom u povijesti Hrvatske, mada je vjerojatno bilo i većih. Kao što ste čuli od moje kolegice, dakle idemo sa zaključkom da se stavi točka na dnevni red, rasprave o INI, ali isto tako idemo i ubrzati zapravo stavljanje izvješća o HERI na dnevni red kao neku vrstu backupa ako nam odbiju, a vjerojatno će odbiti stavljanje rasprave o INI na dnevni red. Neki dan na predsjedništvu, ja ću ponoviti, tražila sam od HDZ-a da zapravo se dogovorimo da zajedno stavimo točku o INI na dnevni red na raspravu, jer javno zaista ima svako pravo očekivati da parlament raspravi o jednoj od najvećih afera ikada koja se dogodila u Hrvatskoj i o pljački koja je vrijednosti veće od 1 milijardu kuna. Međutim, doslovno je odgovor predsjednika Sabora Jandrokovića bio da će on vidjeti što njemu odgovara i izabrati onaj mehanizam koji njemu odgovara. Dakle, to je jedno kontinuirano ponašanje HDZ-a da zanemaruje svaki interes javnosti i isključivo gleda interes svoje stranke i interes nekakvih mjesečnih rejtinga koji imaju su baš najbolji. Mjere? Da. Tako je, vidjeli smo ih, mi smo ih jučer i analizirali. Prvo želim istaknuti, a to su već istaknuli neki stručnjaci, neki ljudi koji se bave zapravo analizom javnih financija, da u samim mjerama koje su predstavljene da su teške 21 milijardu kuna, mislim da je izuzetno važno reći da se od te 21 milijarde najveći dio tog kolača uopće ne ide iz državnog proračuna. Dakle, ne radi se o tome da bi vlada, HDZ-ova vlada, na neki način prenamijenila ili dala iz proračuna 21 milijardu. Dakle, oni su to tako prikazali jer im to naravno konvenira. Međutim, radi se zapravo o tome da će najveći trošak podnijeti HEP kao takav, jer je naravno ograničenje cijena energenata zapravo najveći dio tog kolača. S time da smo i mi već jučer izjavili da ono što pri tome zaista ne razumijemo, zašto vlada nije išla i na ograničavanje cijena plina za poduzetništvo, dakle za poslovne subjekte, jer je zapravo upravo cijena plina kod prerađivačke industrije generator daljnje inflacije. Znači, ako mi samo čepimo rupe i saniramo posljedice, mitigiramo posljedice inflacije, a ne radimo ništa na onom mjestu gdje ona izvire, ja, onda zapravo to vam je kao da primjerice vam pukne vodovodna cijev, ali umjesto da sanirate cijev, vi dajete ljudima boce jane da imaju iz čega pit vodu. Dakle, to nije dobar pristup po nama. Također, kritizirali smo i činjenicu da se išlo na zamrzavanje cijena određenih prehrambenih proizvoda, umjesto da se išlo na ograničavanje marži. A jednako tako trebalo se ići onda sa većim transferima prema specifičnim vrstama kućanstava koje su specijalno pogođene zbog svog niskog dohodovnog ranga, koje su specifično pogođene rastom cijena hrane. Mi smo tražili već prije par mjeseci da se naprave potrošačke košarice za svaku vrstu kućanstva, od samačkog, penzionerskog do onog sa 3+ djece, da se točno vidi koje su to proizvodi i koliki je to gap koji nastaje zbog inflacije i da im se direktnim transferima financijskim pomogne da prebrode tu krizu. Također, naravno, vi znate da smo mi tražili porez na ekstra profite, to je inače jednokratni porez, njega su već neke države u EU i van EU uvele. Uvele su ga iz razloga što je jasno da je cijena energenata nije takva kakva je isključivo iz razloga odnosa ponuda i potražnje, nego je takva i zbog spekulativne naravi, jer je energija jednako roba na tržištu i na burzama kao i sve drugo i da tu postoji zapravo i velik udio spekulacije u toj cijeni. Kažete, kad se odlučite za to, kad se odlučite za to, možemo reći da ste zadovoljni ili možete reći da ste zadovoljni ili niste?
Ne mislimo da su mjere mogle biti dizajnirane puno bolje. One jesu dobre u onom dijelu, i to ću podcrtati, one su dobre u onom dijelu u kojem su omogućile, dakle, ustanovama, neprofitnim organizacijama, lokalnim samoupravama, da im cijena energenata ne raste jer bi svi propali. U tom dijelu su zaista dobre i želim naglasiti, tu cijenu će podnijeti HEP. S druge strane, onaj dio koji se tiče energetske tranzicije, ulaganja, primjerice, u javni prijevoz, tu je skroz podbačeno. Ulaganja u socijalne transfere prema posebno ugroženim kućanstvima, tu u dizajnu mjere nisu dovoljno dobre. Neke koje pokazuju, primjerice, 100 kuna se povećala su određena davanja, ona će nešto pomoći kućanstvima. Međutim, generirat će se inflacija i dalje, jer mi nismo začepili rupu tamo gdje ta inflacija zapravo nastaje. Ona i nastaje u principu zbog cijene energenata, pazite, plin. Pa on vam je ključan za proizvodnju gnoja. I vi ćete sljedeću godinu tek osjetiti veliki porast cijena hrane iz razloga što će se zbog cijene gnojeva proizvoditi ili manje ili će ona zbog toga biti izrazito skupa. Dakle, tu treba četviti po nama rupe i tu su trebale mjere biti bolje dizajnirane. Energetska tranzicija. Pa pazite, mi smo sad imali priliku i ja cijelo vrijeme govorim, ajmo sad masovnu solarizaciju Hrvatske napraviti. Imamo tu priliku. Možemo napraviti to da imamo linije financiranja koje se onda otplaćuju kroz uštede kućanstva kroz 7 godina, da svima stavimo sistem solari, toplinske ove dizalice topline i ti sistemi zapravo kroz 7 godina se otplate kroz cijene energije koje će građani plaćati, nakon 7 godina oni su neovisni. Pa ajmo to napraviti, da? Ali takvih mjera nema. Ovdje ste malo prije spomenuli da ste razočarani što su zamrzavane cijene nekih proizvoda umjesto da se ograničavaju marže. No ograničavanje marži ne garantira se zaustavljanje rasta cijena. Tako je, zato što u jednom dijelu rast cijena je uzrokovan ovime što sam rekla, rastom cijena energenata u prerađivačkoj industriji, pa je udio onda i energenta u ukupnoj cijeni, naravno značajno veći i ono raste, ali jednako tako je činjenica da su mnogi trgovci iskoristili ovu situaciju i podizali marže. I gledajte, pa meni je fascinantna situacija sa benzinom, pa dajte mi objasnite to. Dajte mi objasnite kako nam je cijena, dakle, benzina sada još uvijek na ovim visokim razinama, kada je cijena barela nafte na svjetskim tržištima na razini na kojoj je bila, ne znam koja je to bila, 2008. 2009. godina, kada je cijena benzina bila daleko niža. Znači, gledajte, jedan dio rasta cijena je spekulativne naravi. I taj dio koji je spekulativne naravi treba suzbijati i kroz poreze na ekstra profite, i kroz ograničavanje marži. Jer ako to se ne napravi i na razini Europske unije i na nacionalnoj razini, mi smo pustili ono da tržište divlja i da građani to plaćaju, građani to platiti ne budu.